Pozivam članove autohtone Hrvatske stranke prava, dužnosnike stranke i prijatelje, domoljube, dragovoljce Domovinskog rata, da nam se pridruže i da dođete 23.6. u Zagreb ispred doma dr. Ante Starčevića od 11 sati je okupljanje do 11.30 povodom Antunova. U 12 sati krenula bi kolona prema trgu Bana Jelačića. Na početku kolone zamislili smo da se nosi hrvatski štit. Iza štita nosit će se slika Ante Starčevića, oca domovine. Nakon toga imat ćemo transparent na kojem će pisati Hrvatska nije slobodna, oslobodimo Hrvatsku. Cijelim putem pratit će nas hrvatske budnice, a iza toga svaki sudionik dobit će hrvatski barjak s bijelim poljem i stranački barjak crni sa grbom AHSP-a. Znači svaki sudionik koji će doći, dobit će štap na kojem će biti hrvatski barjak s bijelim poljem i stranački barjak autohtone Hrvatske stranke prava. Također pozivam se one koji imaju hrvatske barjake s bijelim poljem da dođu i da donesu. Osigurali smo 200 barjaka sa štapovima. Idemo do trga Bana Jelačića gdje ćemo tamo sa hrvatskim barjacima poslati poruku hrvatskom narodu da Hrvatska nije slobodna, oslobodimo Hrvatsku. Da ćemo poslati poruku i onima koji ne vole Hrvatsku, koji tjeraju mlade iz Hrvatske, oni koji su doveli umirovljenike da kupaju po kantama za smeću. Onima ćemo poslati poruku koji su uništili poljoprivrednika i seljaka, koji su opljačkali hrvatskog radnika, da pošaljemo poruku da smo spremni se boriti za Hrvatsku i da se borimo da Hrvatska bude sretna, u kojoj će biti sretan i Hrvatica i Hrvat. Ali i poruka onima koji stoje iza Milorada Pupovca i koji štite Milorada Pupovca i koji podržavaju tu veliku srpsku politiku, da njihova politika nije dobrodošla u Hrvatskoj i da velikosrpska politika nikad neće uspjeti i neće se ostvariti njihov san velike Srbije koje oni žele i dan danas. Hrvatski pravaši, članovi autohtone Hrvatske stranke prava, dođite 23.11. Organizirajte se da dođete što većem broju, da pokažemo komunistima, jugoslovenima, bolševicima, velikosrbima, da nama u srcu i dalje kuće, tuče Hrvatska srce za Hrvatsku, tuče da branimo svoju Hrvatsku, jer Hrvatska je danas ponovno napadnuta, ali ne oružjem, na jedan moderni način na koji ćemo se mi suprotstaviti. Vidimo se 23.6. okupljanje, kao što sam rekao, dom Ante Starčevića od 11
do 11:30. Nedjelja je, nema izgovora da se radi i zato dajmo doprinos za hrvatsku domovinu i za hrvatski narod.